Pozdrav! Kroz sljedeća 2 sata likovne kulture ponovit ćemo znanje o bojama i naučiti što je simbolika i asocijacija boje. Pripremite se za rad, zaštitite površinu na kojoj ćete raditi. Pripremite tempere, paletu, kistove i čašicu, hrapavi papir. Zaustavite video i pripremite se za rad. Ponovimo kako slikamo likovnom tehnikom tempera. Tempera je gusta slikarska tehnika koja se razrjeđuje vodom. Tempere najčešće kupujemo u tubama. Boja je pokrivna, to jest nije prozirna. Za nanošenje tempere koristimo tvrdi, plosnati ili okrugli kist. Kao podloga za tempere služi hrapavi papir. Ponovimo znanje o bojama. Boje razlikujemo po vrstama. To su čiste boje iz spektra, odnosno dugine boje. Uočimo kako se boje nižu, kako zelena boja se pretvara u plavu. Boja može promijeniti nijansu tako da joj se doda susjedna boja iz spektra. Koje osnovne boje poznaješ? Osnovne boje su plava, žuta i crvena. Koje boje dobivamo miješanjem boja? Miješanjem boja dobivamo sekundarne izvedene boje. Kako nastaju tercijarne vrste boja? One nastaju miješanjem osnovne i izvedene boje. Dakle, boje dijelimo prema vrsti, ali i prema tonu boje. Ton je svjetlina neke boje. Neka je boja svjetlija, a neka tamnija, što postižemo dodavanjem bijele ili crne. Bojama još oduzimamo čistoću, dodajući joj sivu, što zovemo degradacija boje. Ponovimo. Boja gubi svoju jarkost, zasićenost, odnosno čistoću dodavanjem sive boje. Promotri. Gdje je slikar usmjerio pažnju promatrača? Slikar se koristio zasićenosti, čistoći narančaste boje kako bi prikazao sunce i izlazak sunca u luci, zbog čega je naš pogled usmjeren na narančasto sunce. Što misliš, kako je slikar postigao taj efekt? Okolne boje su zagasite, nečiste, u odnosu na čistoću narančaste boje sunca. No zanimljivo je da je ton boje približno isti. Ako sliku prikažemo samo sivim tonovima, to je jasno vidljivo. Primijetite kako je sada sunce i odsjaj sunca jedva vidljivo. Vaš današnji zadatak za predvježbu jest zamisliti jednu čistu boju koja je postala vrlo ljuta na ostale boje. Od silne je ljutnje počela sivjeti. Najprije malo, zatim sve jače. Napokon je postala posve siva. Temperama naslikaj jednu ljutu boju koja je najprije bila vesela, vedra, jarka i intenzivna, a zatim je postala siva. Ispuni cijeli papir. Sivu boju ćemo dobiti miješanjem crne i bijele boje. Pri miješanju sive boje, bijeloj boji dodaj samo malo crne, a ne obrnuto. Izaberi jednu boju i degradiraj ju dodavanjem sive. Zaustavi video i slikaj. Svoj rad fotografiraj, fotografiju pošalji svom učitelju ili učiteljici. Koji je bio današnji zadatak?
Današnji zadatak je bio zamisliti jednu čistu boju koja je postupno počela sivjeti te na kraju postala siva. Kako se zove likovna tehnika koju smo koristili? Koristili smo likovnu tehniku tempera. Kada se gubi čistoća boje? Boja gubi svoju jarkost, zasićenost, odnosno čistoću, dodavanjem sive boje. Je li na tvom radu vidljiv prijelaz boje iz čiste u nečistu, zagasitu? Tko je postigao postupan, jedva vidljiv prijelaz jarke u zagasitu boju? Jeste li zadovoljni svojim radom? Hvala na pozornosti i pozdrav!